Dok su u Hrvatskoj COVID potvrde za sada obvezne samo za djelatnike u zdravstvenom sustavu i sustavu socijalne skrbi, u Srbiji od sutra i za 22 sata možete u ugostiteljske objekte samo uz COVID propusnicu. O uvođenju COVID potvrda razmišlja se i u BiH. Poticanje i povećavanje cjepnog obuhvata je doista složen posao. On se sastoji od dva dijela. Jedan je stimulativni, a drugi, da kažemo, destimulativni. Naravno da nitko ne voli destimulativni dio, to je više nego jasno, ali brojne evropske zemlje, osobito zemlje u okruženju, su već počele sa takvim mjerama i mi kroz krizni stožer razmišljamo između ostalog i o tome. Naravno da ćemo na vrijeme donijeti odluku i da ćemo pokušati sa javnošću iskomunicirati unaprijed te odluke. COVID potvrde obuhvaćaju dokaz da ste cijepljeni, PCR test, antigenski test te potvrdu o preboljenom koronavirusu. Mišljenja građana o mogućem uvođenju COVID potvrda u BiH su podijeljena. Jo, ne znam, ja mi za to ne bi trajalo, iskreno. Ono, bila bi dobra ideja jedno vrijeme, ali onda bi se to ne trajalo. Kod nas nije provedivo, mislim. Mislim da nije provedivo, kod sve drugo što je bilo, mira. Ja ipak mislim da je to jako pozitivno. Da treba i da zašto ovi mi koji smo cijepljeni ne bi, šta su veći oni što se neće cijepiti, da nas više zaražavaju. Ja sam za i COVID potvrde. Ne mislim ništa, ne. Stvarno ne mislim ništa. Ja sam za vakcinaciju i za COVID potvrde isto tako, obzirom da čuvamo sebe i druge. Iz tog razloga. Mislim da je to pozitivno. Besmisleno. Zašto? Zašto bi nam trebale potvrde? Zašto? Nije mi jasno uopće. Ono, zašto nas prisiljavaju na to? Mislim da nam to uopće nije potrebno. Ne mislim ništa. Ne mislim. Nije dobra ideja. Sigurno nije dobra ideja. Kako god bilo, zadnju riječ će imati struka koja će odlučiti što je najbolje za njihove građane sukladno epidemiološkoj situaciji.